najveća svjetska kickboxing organizacija se vraća u Miami. U glavnoj se borbi za titulu bore Alex Pereira i bivši FFC borac Donegija Bena. A tu je i okršaj ponajboljeg američkog kickboksača Asseten Paula s Baileyem Sagdenom iz Velike Britanije. Glory 68 Miami ne propustite u izravnom prijenosu noći sa subote na nedjelju 29. rujna od 3 sata poslije ponoći. Samo na Fight Channelu.